Nakon završetka trajanja odluke o privremenom financiranju, u proceduru je pušten nacrt proračuna za 2015. godinu. Rokovi su istekli, u tom roku stigla su dva amandmana koja će se svaka zgodi pročitati i kojima će se ovo vijeće izjasniti. A mi kao stručna služba, služba za financije, odnosno predlagatelj za donašanje grada Širokog Brijega, ostaje pri svom izbornom stavu koji je prezentiran u nacrtu proračuna bez ikakvih izmjena i dopuna. Jer on je u suštini samo ono okvirno što se događa bez ikakvih novih zahtjeva, novih projekata. Postoje u grupaciji 8 one aplikacije koje će se tijekom godine 15. pratiti, izvršavati i ako bude izmjena, bit će to rebalansirano. Također, jedina nekakva izmjena je bila kod rade Širokog Brijega, svi vi to znate da se radi o rušenju onoga gore repetitora, a ove ostale stavke su uglavnom kako su prezentirane na izvornom liku. Toliko u ovoj točki dnevnog reda, ukoliko bude pitanja, ja sam to. Hvala lijepa. Gospodin Josip Vornik. Odbor za gospodarstvo, financije i proračun na sjednici 26. ožujka 2015. godine razmotrio je ovaj prijedlog proračuna kao i zakonski akt koji ide iza proračuna i izvješća javnih poduzeća i usvojio ga jednoglasno u nadi, znači da će u tekućoj kalendarskoj godini doći do rebalansa proračuna, odnosno povećanja prihoda očekivanja kod drugih razina vlasti i sami tim tako uvećati izglede za rješavanje komunalne infrastrukture grada i mjesnih zajednica. I odbor predlaže gradskom vijeću obrira usvajanje ovog proračuna kao i akta koji ide za proračuna, kao i izvješća javnih poduzeća. Hvala. Hvala lijepa. Još jedan kraj razvratno. Gospodin Gospodin. Prijedlog proračuna imam dva amandmana, ovdje bih jedno pročitao pred svima i tražim glasovanje pojedinačno za svaki. Znači, odnosi se na prenamjenu stavki 614221 i 614229 i namijeniti sredstva u novaj konto socijalno poduzetništvo ili subvencionirano zapošljavanje. Naime, nema smisla dugogodišnje dijeliti novac socijalnoj kategoriji stanovništva, nego ih djelomično sufinancirati u njihovom društvenom korisnom radu. Znači, ne davati uvoljenu ribu, nego učiti je gajati. I drugi amandman odnosi se na stavku 614.11a subvencije radi postoje Širokog Brijega sa 80.000 komercijalnih primjeraka smanjiti na 50, a povećati stavku 614.3292 dom za djecu umjetnanu razvoj s 30.000 na 60.000. A radi u postoji Široki Brijeg da se okrene marketinčkom prijedlogu i tražim drugi za financiranje. I jedan upit za predlagatelje bez proračuna, znači da li stavka 613.975 izdaci za aktivnost gradskog vijeća izvršena u 2013. i 2014. godini, te nema smisla navoditi u izvršenju ako nije. Zatim ne treba planirati za prostorsko viša sredstva za isti konto u 2015. ako se planiraju ti izdaci isplaćivati. Evo, toliko vam. Hvala. Hvala lijepo, gospodin Marko Zabrinić. Stavku izmjerenje koje je dobio za isprošli period. Hvala. Odmah Igora Sešveta. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da amandman nije prošao. Tko je za? Protiv?
utvrđujem da amandman broj 2 nije prošao. Nagrada Širokog Brijega za 2015. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je prijedlog proračuna grada usvojen sa 19 glasova za. Treća točka dnevnog reda, prijedlog odluke za izvršenje proračuna grada Širokog Brijega za 2015. Ponovo gospodin Marko Radić. U vezi odluke o izvršenju proračuna grada za 2015. godinu mogu reći sljedeće. Na nivou federacije se donosi zakon kao pravi akt o izvršenju proračuna federacije, također na nivou županije se donosi zakon, a na nivou grada, odnosno općine, donosi se odluka o izvršenju proračuna. To je jedan pravni akt, normativni akt koji prilazi iz zakona o proračunima, uredbama i pravilnicima kojima se regulira poslovanje nakon usvajanja proračuna. Tu su determinirani prioriteti plaćanja i točke obveze koje se najprije izmiruju, šta se može kao prioritet, kao drugo, kao kršama i tako dalje, i sve one konsekvence koje prilaze i spomenuti uredbi i pravilnici. Hvala lijepo. Imam prijava za raspravu po trećoj točci dnevnog reda. Nema. Zatvaram raspravu po trećoj točci dnevnog reda. Stavljam na vas ovaj predlog odluke o izvršenju proračuna grada Širokog Brijega za 2015. godinu. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je odluka o izvršenju proračuna grada Širokog Brijega za 2015. godinu usvojena sa 19 glasova za.